Kao što sam rekla u uvodu emisije, jedna od naših tema je Sisačko-moslavačka županija. Ne samo obnova, nego i to kako se živi tamo, kakva je prometna povezanost i sve ostale teme. Ko može bolje o tome govoriti osim Ivana Celjaka, Sisačko-moslavačkog župana? Želim vam dobro jutro, dobro nam došli. Hvala vam lijepa, dobro jutro vama, vašim gledateljicama. Evo sad malo čas prije nego što smo krenuli ovaj razgovor službeno pred kamerama, baš smo razgovarali koliko vas dugo nije bilo u našem studiju, gotovo 3 godine. Sad imamo vremena za proći sve teme, idemo odmah krenuti od onog što zanima zapravo naše gledatelje, a to je da kad usporede Sisak u odnosu na drugi dio županije, o kojem jako puno govorimo, dakle govorimo o obnovi u Petrinji, o obnovi u Glini, Sisak kao da je nekako malo ostao po strani. Zašto? Obnova na području cijele županije ide dobrom dinamikom. Govorimo o obnovi koja je u nadležnosti Vlade Republike Hrvatske i Sisačko-moslavačke županije. Međutim, obnova koja je u nadležnosti grada Siska ne ide dobrom dinamikom, odnosno nema je. Gradonačelnica jedino što je do sada obnovila je ured u kojima se nalazi. Nažalost, nije obnovljena niti osnovna škola Ivana Kukuljevića, niti drugi objekti koji su u nadležnosti grada Siska, makar je Vlada Republike Hrvatske osigurala sredstva iz Fonda solidarnosti jednako i za županiju i za sve gradove i općine na potresom pogođenom području. Dobro, zašto se događaju takve stvari? Znači, novac je osiguran, trebalo ga je samo povući dobrim programom. Ovako će, ako sam dobro shvatila, učenici ove osnovne škole i dalje biti podstanari. Jel tako? Nema više šanse nikakve da se do početka sljedeće školske godine zgrada obnovi. Nažalost, propala su sredstva iz Fonda solidarnosti. Fond solidarnosti imao svoj rok i škola će sigurno biti obnovljena. Vlada Republike Hrvatske osigurala sredstva za obnovu svih objekata, bez obzira radili se o objektima javne namjene ili privatnim objektima, međutim to će ići na teret poreznih obveznika. Ovako su ta zgrada mogla obnoviti sredstvima Fonda solidarnosti, dakle radi se o Europskom fondu. Recimo Sisačko-moslavačka županija, govorimo o županijskoj upravi, mi smo povukli 86,3 milijuna eura iz Fonda solidarnosti od 319 milijuna eura koji su bili predviđeni za petrinjski potres, dok i grad Sisak je povukao puno manje, odnosno gotovo ništa. Dobro, jeste li razgovarali s gradonačelnicom zašto se to dogodilo? Mogla je eventualno tražiti pomoć od županije ukoliko nema dovoljno stručnjaka koji bi program napisali. Dakle, sad ne govorimo o političkoj stranci, govorimo o tome da će upravo ovo što ste rekli, porezni obveznici zbog nečijeg nemara, greške ili slično, nazovimo to kako hoćemo, platiti sad taj novac. Meni kao županu, naravno, a i osobno kao Sišanu je stalo da se Sisak obnavlja, da se Sisak razvija i ja sam zvao gradonačelnicu 3 ili 4 puta na sastanak nakon što smo ušli u mandat 2021. upravo da razgovaramo o projektima koji su važni za Sisak, za razvoj grada Siska. Međutim, gradonačelnica se nije odazvala niti na jedan sastanak i mi se nismo vidjeli niti jednom u ovom mandatu, u ove 3 godine. Gradonačelnica jednostavno ne želi surađivati. Ona je na početku svog mandata rekla da njoj ne treba niti država, niti županija, niti europska sredstva, da će ona podići kredit, da će obnoviti Sisak. Nažalost, obnova Siska nije uspješna, govorimo o obnovi koja je u nadležnosti grada, dok s druge strane, Sisačko-moslavačka županija je u Sisku obnovila i škole koje su u našoj nadležnosti, i srednju školu Viktorac koja je najveća škola u županiji i gimnaziju. Vratili smo učenike gimnazije na početku prošle školske godine, odnosno ove školske godine, dakle u 9. mjesecu prošle godine u njihove klupe. Obnovili smo i dom za starije, dakle govorimo o ogromnim objektima, obnovili smo i centralnu zgradu doma zdravlja i ambulante u Kratečkom, u Galdovu, u Topolovcu i mnoge druge objekte na području grada Siska. Obnovili smo zgradu Nove interne, dakle to je jedna od zgrada bolnice. Obnavljamo cijeli bolnički kompleks, dakle osim zgrade Nove interne i zgradu stare interne, gradimo novu zgradu bolničke kuhinje koji povezujemo toplim hodnikom sa središnjim paviljonom, zgradu citologije, patologije, gradimo novu zgradu pedijatrije. Kupili smo prošle godine medicinsku opremu u vrijednosti od 8 milijuna eura. Dakle, za naše liječnike, čime osiguravamo kvalitetan zdravstveni standard, dakle, za sve korisnike zdravstvenih usluga. Dakle, ne samo u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, već isto tako i primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Da, sjećamo se svi kako je to izgledalo za vrijeme potresa. Nimalo lijepi prizori nisu dolazili, pogotovo što se bolnice tiče, da su prebacivani pacijenti od odjela do odjela gdje se moglo uopće nešto raditi. Dakle, koliko sad možemo reći da je bolnica u funkciji?
Bolnica je u funkciji prije svega zahvaljujući našim sjajnim liječnicama, liječnicima, našem medicinskom, nemedicinskom osoblju koji su zaista sjajni. Jer ne zaboravimo, potres se dogodio iako korone. I naši liječnici su se borili i s koronom i s potresom, s nedostatkom prostora. Međutim, osigurana je kvalitetna zdravstvena zaštita i obnovom bolnice. Tu govorimo o infrastrukturi i ovoj opremi koju smo nabavili. Sigurno ćemo imati, i to je naš cilj, najkvalitetniji zdravstveni sustav u Hrvatskoj kada govorimo o županijskom zdravstvenom sustavu, jer u sjajne liječnike imamo najnoviju, najmoderniju, najkvalitetniju opremu, imat ćemo nove zgrade i nema razloga da se pružaju najkvalitetnije zdravstvene usluge upravo Sisačkoj bolnici. Ajmo još se malo zadržati na obnovi, onda ćemo se vratiti na ovu kadrovsku devastaciju koja se događa u pojedinim dijelovima Hrvatske, pa tako i u Sisačko-moslavačkoj županiji. Kupalište Zibel. Mnogi su me Sišani pitali, pitajte hoćemo li moći ove sezone se osvježiti ili obnova ipak neće proći. Što se tiče kupališta Zibel, mi godinama slušamo od gradonačelnice da će se urediti kupalište. Međutim, ne događa se ništa. Ja zaista nemam informacije postoji li projekt koji se može realizirati u kratkom vremenu vezano za kupalište Zibel. Iako slušamo najave, međutim, te najave smo slušali i prije prošlih lokalnih izbora. Što se tiče Sisačko-moslavačke županije, mi smo uredili nekoliko kupališta na području naše županije. Uredili smo kupalište u Hrvatskoj Dubici, za ovu godinu planiramo kupalište i u Sunji i u Letovaniću, dakle sve su radnje pri kraju, očekujemo samo otvorenje kupališta. Isto tako smo za naše Topusko, dakle za lječilište Topusko, za Top Terme, osigurali putem Vlade Republike Hrvatske 17 milijuna eura koje smo dobili. Isto tako smo dali suglasnost lječilišta za kredit od 10 milijuna eura i uskoro kreću radovi na rekonstrukciji hotela, na rekonstrukciji kompleksa Topusko i nakon te rekonstrukcije, nakon uređenja unutarnjih bazena, sauna, wellnessa, imat ćemo sigurno najmodernije kupalište u Hrvatskoj. Isto tako smo izradili glavni projekt za Sisak, za jodno lječilište, čekamo izvedbeni projekt Troškovnik. I nakon što za koji tjedan dobijemo izvedbeni projekt i troškovnik, krećemo nabavu za radove, gradimo novu zgradu uz obnovu postojećeg zgrade jodnog lječilišta, gradimo novu zgradu 5100 kvadrata s 4 unutarnja bazena, toboganom, multifunkcionalna sportska dvorana, konferencijska dvorana, ambulante. Isto tako smo pokrenuli izradu projekta za bušenje jodne vode, jer smo pronašli jodnu vodu na čestici između 600 i 900 metara, tako da ćemo iskoristiti jodnu vodu. U budućnosti izradili smo idejni projekt za vanjske bazene. Razvijamo cijelu Sisačko-moslavačku županiju s naglaskom na Sisak, upravo zato što gradska vlast po pitanju razvoja Siska ne radi ništa. Što je s obnovom drugih dijelova? Kako ste zadovoljni? Možemo li reći da je dolaskom gospodina Bačića, dakle ministra obnove i potpredsjednika vlade, su se stvari ubrzala? Dolaskom gospodina Bačića stvari su definitivno ubrzale kada govorimo o obnovi privatnih kuća, o izgradnji privatnih kuća, o obnovi višestambenih zgrada, izgradnji zgrada. Primjerice, gospodin Bačić je pripremio zakon koji je omogućio izgradnju dodatnih 36 zgrada na području Sisačko-moslavačke županije. Dakle, govorimo u višestambenim zgradama, 18 ih je već u izgradnji, 18 je u pripremi, od tih 36 zgrada, čak 20 ih se gradi na području grada Siska, to znači da će Sisak za otprilike godinu dana imati na raspolaganju 380 stanova više nego što je to danas. Uh-huh. To je iznimno važno upravo zbog blizine Zagreba i zbog prometne povezanosti sa Zagrebom, s obzirom da očekujemo dovršetak autoceste. Upravo sada otvorene su dvije trake na novom mostu preko rijeke Odre, otvoren je rotor kod Starog Praćena. Dakle, očekujemo otprilike u rujnu, dakle krajem 8. mjeseca ili tijekom rujna, da će biti otvoren izlaz Stupno, to znači da će Sišćani u gradu Sisku ulaziti na autocestu i voziti do Zagreba, odnosno dalje kuda želi. Očekujemo da će spojena cesta otprilike 2 km koja povezuje Staro Praćno i Stupno biti završena iduće godine na proljeće. To je iznimno važno jer Sisak postaje predgrađe Zagreba i kada govorimo o razvitku i Siska i tog dijela Sisačko-moslavačke županije, iznimno je važno da je najpovoljnija ulaganja su upravo Sisačko-moslavačku županiju. Novom kartom regionalnih potpora vlada nam je omogućila da budemo zaista poželjna destinacija za ulaganje i svakom gospodarstveniku koji danas ulaže najisplativijem ulaganju u Sisačko-moslavačku županiju. Da.
Da, kažu svi da je Sisak postaje sve poželjnije mjesto za život, s obzirom upravo na ovo što ste rekli, na prometnu povezanost. Pola sata treba gotovo do Zagreba i na radnom se mjestu, čak puno kraće nego od jednog dijela grada do drugog. Međutim, ima li interesa mladih ljudi, prije svega mladih obitelji, za takvim načinom života? S obzirom da vidimo da je trend i u Zagrebu postao da sve više ljudi žele otići iz Zagreba u obližnja mjesta, obližnje krajeve, kako bi onda putovali na posao, imali bolju kvalitetu života? Pa, imamo primjere da se ljudi doseljavaju iz Zagreba upravo u Sisak i da kupuju kuće, da kupuju stanove. Vi danas ne možete naći stan u Sisku za kupnju i mlade obitelji ostaju u Sisku upravo zbog ovog što ste vi rekli. Dakle, i niži cijena kvadrata prije apsolutno, svega. Apsolutno, dakle, sve jeftinije. Od niže cijene kvadrata, od općenite, dakle, svih onih troškova života, jeftiniji su u Sisku nego u Zagrebu. Vi do Zagreba imate neki 40 minuta vožnje, to će biti još kraće kada dođe autocesta skroz do Siska. I vama je u Sisku sav sadržaj na 10 minuta. Dakle, vodite dijete, vrtić, to vam je maksimalno 10 minuta gdje god da živite. Poslije toga vodite dijete, bilo na nogomet, na rukomet, košarku, plivanje, hokej, bilo šta, to vam je na 10 minuta. Vaš posao je na području grada Siska na 10 minuta. Vi kada živite u Zagrebu, vama treba minimalno pola sata da odvedete dijete, vrtić, pa idete na drugi dio Zagreba na posao, pa kupite dijete iz vrtića, pa ga vodite na engleski, vratite se navečer u 10 sati. Kada govorimo o tom obiteljskom životu, sigurno je kvalitetniji život na području Siska nego na području Zagreba i kvalitetniji, jeftiniji. A opet ovom blizinom Zagreba mi očekujemo da će se Sisak razvijati i da će dolaziti ljudi, da će ostajati ljudi i da će Sisak postati napokon ono što je trebao biti puno ranije. Što je recimo s Petrinjom? Evo, oni također čekaju nekakav prilaz sa autoceste kako bi lakše isto se spojili prema Zagrebu. Kažu, mnogi živjeli bi radije u Petrinji isto tako nego u Zagrebu. Sada pogotovo kada Petrinja poprima novi lik nakon obnove. Dakle, iako se mnogi sjećaju stare Petrinje, ali moralo se krenuti ovo što se krenulo. Nažalost, priroda nas je na to prisilila. Petrinja je slična kao i Sisak. Sve ovo što smo rekli za Sisak možemo isto tako reći za Petrinju. Petrinja se sjajno razvija, grade se zgrade, obnavljaju se kuće. Sisačko-moslavačka županija i na području Petrinje ima objekte koje su naše nadležnosti. Tamo obnavljamo dvije zgrade bolnice. Izgradili smo zgradu prezentacijskog centra Natura Sisačko-moslavačke županije gdje nam u posjed dolaze čak i Azijati. Napravili smo umirovljeničko naselje od 57 kuća, trenutno su u tim kućama useljeni naši sugrađani koji su izgubili domove u potresu, međutim, nakon što prestane takva potreba, to umirovljeničko naselje od 57 kuća ulazi u sastav Doma za starije osobe Petrinje. To je najmodernije umirovljeničko naselje koje postoji u Hrvatskoj. Isto tako smo napravili u Glini od 74 kuće, to su kuće po 45 kvadrata, kuće koje imaju spavaću sobu, koje imaju kuhinju, blagovaonicu, dnevnu sobu, kupatilo, terasu i zaista sjajni uvjeti za život. Dovršavamo novu zgradu Doma zdravlja koju gradimo u Petrinji. Isto tako imamo interpretacijski centar, odnosno sada kulturno-povijesni centar Sisačko-moslavačke županije. Obnovili smo brojne prometnice samo na području cijele županije. U posljednje dvije godine smo obnovili izgradili novih preko 250 km cesta. Tako da se i Petrinja se razvija jednako kao i Sisak i Petrinja postaje poželjno mjesto za život. Na području Petrinje smo obnovili naše škole, izgradili smo tri nove škole u posljednje dvije godine i recimo imali smo prošle godine porast upisanih učenika u prve razrede osnovnih škola za čak 45% na području Petrinje. Da, evo ovo što ste sad spomenuli, dakle, porasti onih upisanih u osnovne i srednje škole, je li to onda pokazatelj da onaj negativni trend koji smo imali, a to je odlazak stanovništva, staje? Da. Definitivno možemo reći da ne samo da staje, nego se ljudi vraćaju. Imamo primjere naših prijatelja koji su otišli bilo u Njemačku, Irsku, koji se sada vraćaju sa svojim obiteljima, jer zaista Sisačko-moslavačka županija postaje poželjno mjesto za život, poželjno mjesto za rad i poželjno mjesto za ulaganje. Što se tiče rada, naravno da osim ove infrastrukture koja je izuzetno bitna, mjesta življenja prije svega, treba ljudima osigurati radna mjesta. Kako tu stojite? Pa, te
trenutno je najveći broj zaposlenih u povijesti i najniži broj nezaposlenih u povijesti. I baš sad zvučite kao premijer. Da, da, da. A kako na cijelo, na području cijele Hrvatske, tako i na području Sisačko-moslavačke županije. Kod nas je to možda malo izraženije zbog obnove, zbog građevinske aktivnosti koja je u stvari generator svih drugih aktivnosti. I u posljednja tri mjeseca mi smo treći po porastu neto plaće u Hrvatskoj. Tako da su i plaće dobre na području Sisačko-moslavačke županije i zaista kada se završi s obnovom, kada se stave u funkciju svi ti objekti, kada se dodaje sadržaj ili vrate sadržaj koji su bili prije potresa, mi ćemo zaista biti sjajno mjesto za život. Ima li interesa za privatnim investicijama što se tiče Sisačko-moslavačke županije? Drugim riječima, nudi li županija nekakve olakšice ukoliko privatni investitori odluče investirati upravo u ovu županiju? Sisačko-moslavačka županija prije 2021. smo u suradnji s HBOR-om i s HAMAG BICRO-om osigurali beskamatne kredite. Dakle, mi smo osigurali mikro, malim, srednjim poduzetnicima, obrtnicima, čak i za obrtna sredstva, beskamatne kredite i privatni ulagatelji su podigli kredite, ulažu na područje Sisačko-moslavačke županije. U svu ovu građevinsku aktivnost koju provodi javni sektor, privatnici su zainteresirani za ulaganje, grade zgrade na području županije. Evo, navešću jedan primjer gdje je jedan privatni investitor na području Lekanika, dakle, na samom izlazu sa autoceste, gradi kuće, jedno naselje za obitelji koje se stavljaju na prodaje, tako da imamo stalno upit raznih investitora za ulaganje na području naše županije. Ono što je nedostatak upravo na području grada Siska je što nema uređenih poduzetničkih zona. Mi imamo sjajne zone i u Novskoj, imamo sjajnu zonu u Lekeniku, imamo u Kutini, međutim u Sisku nedostaje ta infrastruktura s obzirom da imamo zastarjele zone, međutim bez obzira i na to i tu se javljaju investitori, kupuju zemljišta, žele ulagati, dolaze nam i zaista se razvijamo dobrom dinamikom. Veliko je područje županije, dakle kad govorimo, ne govorimo samo o Sisku, sad ste spomenuli i Petrinju i Novsku i Kutinu i druga mjesta. Još ima puno prostora za ulaganje. Recimo, što je sa Toplicama, Topusko, koje su nekada bile izuzetno popularne, u koje se odlazilo vrlo često, jer su lječilišne prije svega? Što se tiče našeg Topuskog, ovo što sam malo čas govorio, osigurali smo 17 milijuna eura putem natječaja Ministarstva turizma za ulaganje i još smo isto tako dali suglasnost, s obzirom da je lječilište Topusko ustanova u vlasništvu Sisačko-moslavačke županije, dali smo suglasnost za kredit od 10 milijuna eura, što znači da ćemo imati 30 milijuna eura ulaganja u Topusko, imat ćemo nove unutarnje bazene, novi wellness, nove sadržaje, kasnije planiramo urediti vanjske bazene i samo s ovim projektom koji je vrijedno otprilike 30 milijuna eura, Topusko će postati centar kontinentalnog turizma ovog dijela Hrvatske i doći će do punog izražaja. Mi sada u Topuskom imamo projekte koje provodimo u vrijednosti otprilike oko 10 milijuna eura. Rekonstruiraju se isto tako i centralna toplinska stanica. Primjerice, ono što možda javnost ne zna, mi na geotermalnu vodu već grijemo cijeli kompleks Topuskog. Griju se nekoliko stambenih zgrada, grije se nekoliko javnih objekata i dovršava se projekt, govorimo o dokumentaciji, dovršava se projekt gdje ćemo proširiti tu mrežu i gdje ćemo obuhvatiti veći broj privatnih kuća u Topuskom. Dakle, jako puno projekata vidim da se radi. Kako biste ocijenili potporu Vlade Republike Hrvatske prema tom kraju? Dakle, evo, rekli smo za obnovu, ali što možemo reći za druge segmente? Prati li vas Vlada? Pa sve ovo o čemu sam govorio ne bi bilo moguće ostvariti bez jako dobre suradnje s Vladom Republike Hrvatske, koja nam u stvari omogućava da se razvijamo ovakvom dinamikom. Imamo jako dobru suradnju, Vlada nas prati, osigurava nas sredstva s obzirom da naš proračun ne bi bio dostatan niti za obnovu, a kamoli za razvojne i revitalizacijske projekte koje provodimo. Pa primjerice ovo Topusko o kojem smo govorili, putem Vlade osigurano 17 milijuna eura. Vlada Republike Hrvatske isto tako kako za županijsku upravu, tako za sve gradove i općine osigurala sredstva iz Fonda solidarnosti, imamo nacionalni plan oporavka i otpornosti, mnoge druge izvore, javljamo se na natječaje, provodimo projekte i bez suradnje s Vladom Republike Hrvatske ne bi mogli napraviti ništa. Ima li nešto što biste željeli još za županiju napraviti u nekom skorijem razdoblju? Evo, lokalni izbori su sljedeće godine, ali dok vam traje ovaj mandat, pretpostavljam da ćete se kandidirati za sljedeći također. Mi smo pokrenuli preko 200 projekata
i većinu tih projekata ćemo završiti do kraja ove godine. Neki projekti će ući u iduće godine, to govorimo prije svega o projektima obnove. Recimo vojarna u Lađarskoj ulici koji je zaista složen, zahtjevan i ogroman projekt, ili primjerice neki spomenici kulture zbog raznih nalazišta koje smo pronašli, pa nam je to malo usporilo radove. Međutim, samom realizacijom projekata i dinamikom realizacije projekata smo zaista zadovoljni i završit ćemo sigurno sve ove projekte koje smo pokrenuli. Evo, to želim kako u ovom mandatu, tako i idućem. Gospodine Celjak, hvala vam puno. Evo, nemojte čekati ponovno 3 godine jer će se nakupiti puno tema za razgovor kao sada. Vidimo se. Hvala vam puno. Hvala vam lijepa.